Svakodnevne riječi Božje. Isus je mogao izvršiti Božje poslanje, djelo iskupljenja cijelog čovječanstva, jer se s punom pažnjom odnosio prema Božjoj volji, ne praveći ni planove niti nagodbe u svoju korist. Isto tako je bio prisan s Bogom, sam Bog, što vi vrlo dobro razumijete. On je mogao staviti Božji plan upravljanja u samo središte i uvijek se molio nebeskom Ocu i tražio volju njegovu. Molio se i govorio: Bože Oče, ostvari ono što je volja Tvoja i ne vodi se željama mojim, već svojim planom. Čovjek možda jest slab, ali zašto bi ti za njega mario? Kako čovjek koji je poput mrava u tvojoj ruci, može biti vrijedan tvoje brige? U svojem srcu jedino želim izvršiti volju tvoju i želio bih da ti možeš učiniti ono što bi učinio u meni prema svojim osobnim htjenjima. Na putu u Jeruzalem Isus je bio u mukama, kao da mu je nož zariven u srce, pa ipak nije imao ni najmanju namjeru povući svoju riječ. Uvijek je tu bila moćna sila koja ga je gurala naprijed, do mjesta na kojem će biti razapet. Na kraju je pribijen na križ i postao je oličenje grešnog tijela, tako dovršivši djelo iskupljenja čovječanstva. Oslobodio se okova smrti i podzemlja. Pred njim su smrtnost, pakao i podzemlje izgubili svoju moć i on ih je porazio. On je živio 33 godine, tijekom kojih je dao sve od sebe kako bi ispunio Božju volju u skladu s tadašnjim Božjim djelom, nikad se ne obazirući na ono što on sam dobiva ili gubi i uvijek s voljom Boga Oca na umu. Stoga mu je, nakon što je kršten, Bog rekao: Ovo je sin moj ljubljeni. U njemu mi sva milina. Zbog njegove službe pred Bogom, koja je bila u skladu s Božjom voljom, Bog je na njegova pleća položio teško breme iskupljenja cijelog čovječanstva i učinio da ga on dovrši, a on je bio sposoban i imao je pravo dovršiti ovaj važni zadatak. Kroz svoj život on je podnio neizmjernu patnju radi Boga i Sotona ga je nebrojeno puta iskušavao, ali se on nikad nije obeshrabrio. Bog mu je povjerio tako golem zadatak jer mu je vjerovao i volio ga, te je zbog toga osobno Bog progovorio: Ovo je sin moj ljubljeni. U njemu mi sva milina. U to vrijeme samo je Isus mogao dovršiti ovaj zadatak i na taj način Bog je u praksi dovršio svoje djelo iskupljenja cijelog čovječanstva u doba milosti. Ako ste se vi, poput Isusa, kadri s punom pažnjom odnositi prema Božjem bremenu i okrenuti leđa svojem tijelu, Bog će vam povjeriti svoje bitne zadatke kako biste mogli ispuniti uvjete potrebne za služenje Bogu. Samo pod tim okolnostima usudit ćete se reći da izvršavate Božje poslanje i ispunjavate njegovu zapovjed, i jedino tada ćete se usuditi kazati da istinski služite Bogu. Kad se usporediš s Isusom, usuđuješ li se kazati da si prisan s Bogom? Usuđuješ li se kazati da izvršavaš Božju volju? Usuđuješ li se kazati da istinski služiš Bogu? Danas, kad ne razumiješ kako služiti Bogu, usuđuješ li se kazati da si prisan s Bogom? Ako kažeš da služiš Bogu, ne huliš li na njega? Razmisli o tome, služiš li Bogu ili sebi? Služiš Sotoni, a opet tvrdoglavo govoriš da služiš Bogu. Čineći tako, ne huliš li na Boga? Mnogi ljudi iza mojih leđa priželjkuju povlastice koje nosi status,
prežderavaju se, vole spavati i voditi računa o svojem tijelu, uvijek u strahu da se s tijelom drugo ne može. Ne izvršavaju svoju ulogu u crkvi kako bi trebali, već od crkve otimaju ili opominju svoju braću i sestre pozivajući se na moje riječi, postavljajući se iznad drugih kao vlast. Ovi ljudi uporno ponavljaju kako čine Božju volju i stalno govore koliko su prisni s Bogom. Nije li to besmisleno? Ako imaš dobre namjere, ali nisi u stanju služiti u skladu s Božjom voljom, onda se ponašaš budalasto. Ali ako tvoje namjere nisu dobre, a i dalje govoriš kako služiš Bogu, onda si ti netko tko se Bogu suprotstavlja i Bog te treba kazniti. Za takve ljude ja nemam suosjećanja. U domu Božjem oni otimaju, uvijek teže za tjelesnim zadovoljstvima i ne vode računa o Božjim interesima. Uvijek traže ono što je dobro za njih i ne obraćaju pažnju na Božju volju. Ne prihvaćaju da ih Božji duh ispituje o bilo čemu što rade. Uvijek manipuliraju i varaju svoju braću i sestre i ponašaju se dvolično, poput lisice u vinogradu koja stalno krade grožđe i gazi po vinovoj lozi. Mogu li takvi ljudi biti prisni s Bogom? Jesi li dostojan primiti Božje blagoslove? Ne uzimaš na sebe ni jedno breme za svoj život ili crkvu. Jesi li dostojan primiti zadatak od Boga? Tko bi se usudio vjerovati nekom kao što si ti? Kad služiš na ovakav način, bi li ti Bog mogao povjeriti veći zadatak? Zar djelo ne bi zbog toga kasnilo? Ja vam ovo govorim kako biste saznali uvjete koji se moraju ispuniti kako bi se služilo u skladu s Božjom voljom. Ako ne dajete svoje srce Bogu, ako se s punom pažnjom ne odnosite prema Božjoj volji kao što je to Isus činio, onda Bog ne može imati povjerenja u vas i Bog će vam na kraju suditi. Možda danas u svojem služenju Bogu stalno skrivaš namjeru da obmaneš Boga i prema njemu se površno odnosiš. Ukratko, bez obzira na sve drugo, ako obmanjuješ Boga, na tebe će se obrušiti nemilosrdna kazna. Trebali bi iskoristiti to što ste upravo zakoračili na pravi put služenja Bogu i prvo predati svoja srca Bogu bez podijeljene odanosti. Bez obzira na to nalaziš li se pred Bogom ili pred drugim ljudima, tvoje srce bi uvijek trebalo biti okrenuto prema Bogu i trebao bi biti odlučan ljubiti Boga kao što je to Isus činio. Na taj način Bog će te usavršiti tako da postaneš sluga Božiji koji je po volji njegovog srca. Ako iskreno želiš da te Bog učini savršenim i da tvoja služba bude u skladu s voljom njegovom, onda trebaš promijeniti svoje ranije stavove o vjeri u Boga i način na koji si ranije služio Bogu, tako da veći dio tebe bude usavršen od Boga. Ovako Bog te neće napustiti i bit ćeš kao Petar, predvodnik onih koji ljube Boga. Ako se ne pokaješ, onda ćeš se susresti s istim krajem kao i Juda. To trebaju razumjeti svi koji vjeruju u Boga.